I evo nas u još jednom dnevnom pregledu Kriptoversa. Bitcoin je zakoračio u svoj po rezultatima tradicionalno najgori mjesec kojemu u prosjeku donosi pad viši od 3%. Investitori su napeti, a kod analitičara je primjetna podijeljenost oko toga kako će se ovaj puta 9. mjesec odigrati. No to je u kriptu u pravilu tako. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Hoće li Bitcoin uspjeti izbjeći lošu izvedbu u rujnu? Ključ odgovora na to pitanje mogao bi dati Fed odlukom o kamatnim stopama. Današnje izvješće o otvorenim radnim mjestima u SAD-u sugerira da će federalne rezerve morati u rezanje kamata. Novi rekord zlata iznad $3.500. Je li nakon plemenitog metala na redu BTC? Kripto je već postao alternativa klasičnim valutama radi rastuće sumnje u dolar i financijski sustav SAD-a, poručuje Ray Dalio. World Liberty Financial lansirao token i predsjedničkoj obitelji povećao imetak za $5 milijardi. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptovers.hr. Bitcoin se s 8. mjesecom nije proslavio, zatvorivši mjesečnu svijeću sa 6,5% minusa i to unatoč tome što je samo 15 dana ranije postigao svoj trenutni all-time high iznad $124.000. Ni ovaj tjedan, koji je koincidirao s početkom mjeseca, nije krenuo sjajno i BTC je doživio nekoliko padova na 107K. No danas je vodeći kripto ipak u rastu i u trenu snimanja ovog videa trguje se nešto iznad $112.000. Pa što nas čeka u uobičajeno crvenom 9. mjesecu? Hoće li tržište biti dosadno, slijedi li dublja korekcija ili bi povijesni obrasci mogli biti razbijeni i dođe do novog cjenovnog rekorda? Naravno, argumenata ima za sve strane. Dio ulagača čeka uvjerljiviji donji prag, pa čak i predviđa testiranje podrške od $100.000, dok drugi ciljaju na rastuću likvidnost na burzovnim knjigama naloga. A s obje te strane trenutno primjetno suzdržavanje od rizičnih poteza. Ako to potraje, onda će 9. mjesec definitivno biti dosadan. Zapravo do sada, što se BTC-a tiče, odnosno silazni trend, traje već više od 2 tjedna ili preciznije od postavljanja all-time high-a 14. prošlog mjeseca. I dok je prema nekima to rezultat rasprodaje od strane kitova, pa i rotacija u altove, prije svega Ether, podaci analitičke platforme CryptoQuant sugeriraju da korekcija nije uzrokovana odlaskom dugoročnih investitora, već kratkoročnim špekulantima koji su unovčili svoje posjede na rekordnim vrijednostima. Prema podacima Binance-a, svaki porast prema razinama blizu $124.000 dočekan je valovima ostvarivanja profita od strane kratkoročnih trgovaca. Psihološka frustracija zbog ponovljenih neuspjeha u probijanju te razine također je potaknula mnoge na brzi izlazak s tržišta, pojačavajući pritisak na silazni trend. Međutim, dugoročni vlasnici uglavnom su ostali na tržištu, signalizirajući povjerenje u širu tržišnu strukturu. I to je dobro jer podrazumijeva ispiranje tržišta od slabih ruku i postavlja temelje za daljnji rast. Dodatno, uspod možda koči i zlato koje je postiglo novi rekord iznad $3.500, a s obzirom na jačanje inflacije i posljedični bijeg investitora u i dalje najsigurnije utočište. I dok zlato moguće trenutno dijelom negativno djeluje na kripto, ako se pogleda širi vremenski horizont, prethodni rekordi cijene plemenitog metala pokazuju da BTC obično isprva zaostaje, a zatim nadmašuje zlato u horizontu od 6 do 12 mjeseci. No, kratkoročno, smjer tržišta u 9. mjesecu vjerojatno će ponajprije determinirati makrokontekst. Konkretno, trendovi inflacije i podaci s tržišta rada u SAD-u i potom dominantno odluka federalnih rezervi o visini kamatnih stopa koja će ovisiti o prethodna dva faktora.
17.9. je taj datum koji investitori očekuju s nestrpljenjem i koji bi, ako dođe do rezanja kamata, trebao donijeti porast likvidnosti na tržištu, pa potom i transfer dijela tog kapitala u kripto. Ako se pogleda trenutno raspoloženje, FedWatch alacije mi grupe pokazuje da jačanju inflatornih trendova unatoč, više od 90% tržišnih aktera očekuje da će doći do sniženja stopa za minimalnih 25 baznih bodova ili 0,25%. Neposredni ovotjedni pak smjer tržišta u tom će makrokontekstu ovisiti o podacima o zaposlenosti koji su na rasporedu u četvrtak i nezaposlenosti u SAD-u koji stižu u petak. A danas je izvješće o otvorenim radnim mjestima i fluktuaciji radne snage pokazalo oko 7,18 milijuna oglasa za posao u 7. mjesecu, što je znatan pad sa 7,4 milijuna prethodnog mjeseca, pad na razine rijetko viđene od pandemije koji jača strahove od hlađenja na tržištu rada, ali i daje dodatan signal Fedu da je rezanje kamata možda neizbježno. A partner današnje emisije je Bitpanda, europska broj 1 kriptoburza. Ovo naravno nije financijski savjet, već jednostavno reklama. No Bitpanda je doista odlična platforma za trgovanje, što potvrđuje i podatak o 7 milijuna registriranih korisnika kojima je omogućeno investiranje u više od 600 kriptovaluta i preko 3000 raznih digitalnih imovina. Na Bitpandi također možete ulagati i u dionice, ETF-ove, robu, kriptoindekse i plemenite metale, što ju čini sveobuhvatnom platformom na kojoj s jednim računom investirate u razne proizvode. Za napredne trgovce tu je i Bitpanda Fusion, a od ovog ljeta ta je burza uvela i margin trading s polugom do 10x na sve vodeće kriptovalute. Ono što je svakako bitno napomenuti je da na Bitpandi nema naknada na depozite, baš kao ni na isplate, bilo da koristite Apple Pay, PayPal ili kartice, što je doista rijetkost i omogućuje brzo prenošenje sredstava. Bitpanda je naravno potpuno regulirana u skladu s europskim standardima sigurnosti podataka i pravilima za sprečavanje pranja novca, a sva su sredstva klijenata osigurana u offline novčanicima. Investirati možete početi u svega nekoliko minuta. Sve što trebate napraviti jest registrirati se i kreirati besplatni račun na platformi, potvrditi svoj identitet, položiti sredstva na račun i potom vam je trgovanje dostupno 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu. Za registraciju možete koristiti naš referral link koji se nalazi u opisu ovog videa. Sve u svemu radi se o odličnoj, sigurnoj i jednostavnoj platformi dizajniranoj za investitore svih razina znanja i iskustva. Stoga, zašto ne testirati Bitpandu? I dok je potražnja za američkim spot Bitcoin ETF-ovima u prošlom mjesecu znatno usporila, pri čemu su ti proizvodi zabilježili odljeve od $751 milijun, što je drugi najgori mjesečni rezultat od kada su lansirani, ona korporativna kupnja se ne zaustavlja. Strategy Michaela Saylora ovaj je tjedan dodao novih 4048 BTC-ova u trezor, čime se ukupna imovina povećala na 636.505 komada vrijednih 70 milijardi dolara. Japanski Metaplanet je uz akviziciju 1009 bitcoina stigao na 20.000 u svom posjedu, ali je objavio plan za prikupljanje 555 milijardi jena ili oko 3,9 milijardi dolara za stjecanje dodatnih BTC-ova. Tvrtka cilja na 30.000 komada u trezoru do kraja ove godine, a potom bi broj rastao na 100.000 do kraja sljedeće, odnosno 210.000 do kraja 2027. I sve dok korporativna potražnja ne posustaje, doista ne bi trebalo biti straha za cijenu BTC-a. I to unatoč odljevu stablecoina s centraliziranih burzi. Konkretno, prema podacima CoinGlassa, otprilike 811 milijuna USDC-ova napustilo je vodeće CEX-ove u proteklih 24 sata. Naime, kada stablecoini poput USDC-a uđu na CEX-ove, to obično ukazuje na kupovni pohod i apetit za rizičnom imovinom, a povlačenje 811 milijuna USDC-ova s burzi moglo bi značiti da neki investitori zauzimaju oprezan pristup jer kretanja na tržištu ostaju neizvjesna. Međutim, to ne mora uvijek biti slučaj. Moguće je jednostavno da se on-chain rotacija s CEX-ova prema decentraliziranim burzama zahuktava.
Tome u prilog idu i podaci koji pokazuju da je ukupna zaključana vrijednost ili TVL na DEX-ovima skočila na 152 milijarde dolara usred povećane aktivnosti DeFi-a. Naime, ukupni obujam trgovanja dosegao je 1,15 bilijuna dolara u 8. mjesecu, što je prvi puta u povijesti da je mjesečna aktivnost DEX-ova premašila prag od 1 bilijun dolara. Također, iza kulisa odlaska USDC-ova s CEX-ova mogu se događati izvan burzovne transakcije ili strateške institucionalne kupnje. Primjerice, fondovi i trezorske tvrtke možda se pripremaju za vanburzovnu akumulaciju digitalne imovine i zato povlače USDC. Dakle, povlačenje stablecoina mogla bi zapravo biti znak skretanja prema DeFi-u i povjerenja, a ne straha. A povjerenje u kripto sve više jača i radi poteza još uvijek relativno nove američke administracije. U tom kontekstu treba spomenuti da su dva ključna tamošnja regulatora, dakle Komisija za vrijednosne papire i burzu te Komisija za trgovanje robnim terminskim ugovorima, objavile da obje smatraju da ništa u važećem zakonu ne sprečava registrirane američke burze da uvrštavaju i olakšavaju trgovanje određenim spot kriptoproizvodima. Dakle, ta zajednička izjava SEC-a i CFTC-a daje glavnim američkim burzama zeleno svjetlo za ponudu spot trgovanja kriptovalutama i samim time još veću adopciju jer omogućava izravan pristup toj imovini na mjestima gdje se već nalaze bilijuni dolara. Naime, ovdje se ne misli na primjerice Coinbase, Kraken ili Gemini, već na tradicionalne divove poput New York Stock Exchange-a ili Čikaške burze. A to bi moglo i trebalo značiti da će se vrlo skoro tamo moći kupiti primjerice Bitcoin ili Ether, što je doista bilo potpuno u sferi znanstvene fantastike samo prije godinu dana. I ne čude stoga sve učestalije tvrdnje da je kripto već postao alternativa klasičnim valutama. Tvrdi to i poznati investitor i milijarder Ray Dalio. On smatra da će uz rastuće sumnje u dolar i financijski sustav Sjedinjenih država, dok dug i inflacija rastu, kriptovalute izgledati sve privlačnije kao sredstvo za pohranu bogatstva. Upozorio je da razine američkog duga guraju gospodarstvo prema onome što je nazvao srčanim udarom uzrokovanim upravo tim dugom i to u roku od sljedeće 3 godine. Usporedio je kreditni sustav sa začepljenim krvožilnim sustavom s troškovima kamata koji sada iznose gotovo bilijun dolara godišnje. A vrtoglavi porast američkog duga ne brine predsjednika SAD-a. I to iako Dalio, kao i mnogi drugi, upravo njegove fiskalne, odnosno proračunske politike, navode kao posljednji okidač za eksploziju koja će prije ili kasnije rezultirati krizom. No zašto bi brige i bilo kada mu na privatnom poslovnom planu ide bolje nego ikada? I to upravo kroz kripto. Pa je tako Financial Times objavio da je na lansiranju tokena njegovog obiteljskog DeFi projekta World Liberty Financial u ponedjeljak prva familija SAD-a zaradila cirka 5 milijardi dolara, potencijalno premašujući vrijednost njihovog cijelog niza godina stvaranog portfelja nekretnina. Doduše, WLFI token od lansiranja je već zaronio nekih 30% i nije isključeno da će padati i dublje, no dok god ga gura najmoćniji čovjek svijeta, opstanak na više milijardi dolara tržišne kapitalizacije gotovo je zagarantiran. Treba reći kako je radi pada cijene tokena World Liberty Financial spalio 47 milijuna komada, a kako bi se smanjila ponuda i teoretski podržala vrijednost tokena. A što se altova tiče, oni generalno ovih dana dobro stoje i investitori čekaju da krene ta takozvana sezona altcoina. Dominacija Bitcoina se smanjuje i trenutno iznosi 58,5%. No prema dijelu analitičara, prave alt sezone neće biti dok dominacija ne padne na 45 do 40%. Je li tome nužno tako, ostaje za vidjeti, s obzirom na to da dobar dio top altova u posljednje vrijeme izvedbom nadmašuje BTC. Pogotovo je to vidljivo na primjeru Ethereuma koji je u posljednjih 30 dana rastao 20%, dok je Bitcoin pao 3%. Sukladno tome, dok BTC ETF-ovi bilježe odljeve u prošlom mjesecu, oni Ethereuma ostvarili su priljev od gotovo 3,9 milijarde dolara.
Također, sve više tvrtki ulazi u Ethereum donoseći veće iznose u lanac, a kompanije poput Bitmaina ili Sharplinka odlučile su se na put koje je s Bitcoinom inaugurirao Strategy. Ne čudi stoga ni da je red za staking dosegao najvišu razinu od 9. mjeseca 2023. On-chain podaci pokazuju da 860.000 Ethera, vrijednih oko 3,7 milijardi dolara, čeka na staking. Dakle, unatoč trenutnoj korekciji, koja je drugu najveću kriptovalutu spustila ispod 4,5 tisuće dolara, čini se jasnim da je Ether iz faze akumulacije prešao u fazu rasta. XRP je na $2,87 i nakon nedavno postignutog all-time high-a od $3,65 čeka novi katalizator koji će gurnuti cijenu. Trebalo bi to biti odobrenje XRP ETF-ova, a ključni rokovi za većinu zahtjeva su između 18. i 25.10. Sudionici na tržištu su optimistični i daju 87% šanse za odobrenje do kraja godine. Solana Sol je u dnevnom plusu od 4% sa cijenom od $211. 3% rastao je Doge i trenutno mijenja ruke po 21 cent. Tu treba spomenuti da i Doge postaje dio trezora kompanija. Tako je Clean Core Solutions, kompanija koja je pružatelj usluga čišćenja, najavila kupnju $175 milijuna vrijednog vodećeg mima i pritom srušila cijenu vlastite dionice za 60%. A top 10 ljestvicu zatvara Tronov TRX sa cijenom od 34 centa. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!